sad pogledaj ispred sebe, rijetki lovče. Već sam uništio jedina 2 čudovišta koja si pozvao. I sada se nemaš čime braniti od izravnog napada. Jedino što spriječava moja čudovišta su tvoji mačevi, a to ti je slab štit. Kada moja čudovišta budu slobodna, napast ću tvoje životne bodove. Nemoguće. Nikada se nećeš osloboditi moje zamke prije nego pozovem Eksodiju i uništim tebe i tvoje čudovišta. Gotovo je, Yugi! Ništa te ne brani od izravnog napada, lovče. Yugi, sredi ga! Nemaš šanse da ćeš pozvati Egzodiju na vrijeme. Zaboravio si da su moji blještavi mačevi zatočili tvoja čudovišta. I ja sam na potezu. Sigurno je duplić Egzodije. Ništa mi to ne znači. Tvoj Ekskalibur će uskoro nestati, omogućujući mi da dođem do svih 5 dijelova Eksodije i do pobjede! Ali ne dovoljno brzo. Što ako Yugi ipak otkrije neki trik kojim će uništiti moje blještave mačeve? Njegova će čudovišta uništiti moje životne bodove, osim ako ne blokiram s vlastitim čudovištem. Yugi zaboravlja da je svaki pojedini dio Eksodije također i karta čudovišta, pa se stoga mogu braniti sa svoje 2 Eksodija glave. Biću zaštićen i još uvijek imati potrebne karte za pozivanje Eksodije. Pozivam Eksodija glavu u obranu! Sada ne možeš napasti moje životne bodove. To je upravo ono što sam htio. A sada je vrijeme da uništim Egzodiju. Što? Aktivirao si moju kartu zamku. To će te skupo stajati. Lanac uništenja! Napala je moj špil! Iako ne može napasti Egzodija glavu na igralištu, može uništiti one u špilu i u tvojoj ruci. O ne! Moje Eksodija glave su uništene. Sve su tvoje Egzodija glave uništene iz tvog špila. A pošto više nemaš glava, više ne možeš izvući svih 5 dijelova kako bi sastavio svoju Egzodiju. Ne, to je nemoguće. Našao je način da zaustavi nezaustavljivog Eksodiju. Nisam još gotov, rijetki lovče. Našao sam i način kako zaobići tvoje blještave mačeve. Aktiviram pješčani tornado! Ova zamka uništava jednu čarobnu kartu. Kada uništim tvoje blještave mačeve, moja će čudovišta moći u napad. A zatim ću odigrati ponovno rođenje! Oživi Himeru, leteću mitsku zvijer! Himero, uništi posljednju Egzodija glavu! Sada ne možeš braniti svoje životne bodove od mog napada. Odigrat ću Alfu ratnika i pozvati Skeletona! Skeletonova struja povisuje Alfin magnetski napad za 200 bodova. A sada, moja čudovišta, napadnite životne bodove rijetkog lovca!